dana žalosti, jučer smo vidjeli raspravu u državnom vrhu, predsjednik ne priznaje 30. svibnja, Tomislava Tomaševića smo sinoć vidjeli u HNK-na poslovi, kada je riječ o Možemo, vama je okej 30. svibnja ili... Mi smo jučer dali objavu u kojoj smo čestitali građanima Dan državnosti, vrlo jasno dajući do znanja da je kod pitanja Dana državnosti od toga kojeg datuma slavimo, puno bitnije šta državnost jest. Jasno smo rekli da su građani prije 33 godine, kada su glasali na prvim slobodnim izborima, glasali za zemlju u kojoj se više ne zapošljava po partijskoj iskaznici. Glasali su za zemlju u kojoj se može pošteno živjeti od rada. Glasali su za zemlju u kojoj javnu televiziju i naslove u novinama ne uređuje partijski vrh. Jel' tako? Glasali su i za zemlju u kojoj su javna dobra i javni resursi služe zajedničkom cilju i zajedničkom dobru. Glasali su i za to da imaju zemlju u kojoj postoji opozicija, koja iznosi stavove koji su drugačiji od stavova većine. Glasali su za zemlju u kojoj većina tolerira i prihvaća takozvanu oporbenu situaciju i u kojoj i većina i opozicija idu na fair i poštene izbore u kojima su pravila jednaka za sve. To su naši građani željeli prije 30 godina. A dobili su HDZ, koji je većinu tog vremena na vlasti, koji se možda ne ideološki, ali metodološki u dlaku koristi istim metodama protiv kojih su ti građani prije 30 godina glasali. I željeli te metode ostaviti u ropotarnici povijesti. Ne, htjela sam reći da je puno važnije da shvatimo koja je zadaća izgradnje državnosti, izgradnje zemlje u kojoj se živi kvalitetnim životom ispred nas, da je to važnije od kontinuiranog prepiranja koje je to dan. Što se tiče Plenkovićevog poteza da to vrati na 35. ja smatram da on to nije trebao raditi. Tada se već ustalila određena praksa, taj datum je ušao. Ne? Dakle, nije to trebalo raditi. Ali isto tako, ne možemo svaki 4, 5, 6 godina ponovno otvarati to pitanje, pa vraćati prijašnji datum, pa se promijeni vlast, pa se vraća drugi datum. Mislim, pa to odaje, mislim, pazite, to je u izravnoj suprotnosti sa idejom onoga što slavimo na taj dan. A to je državnost. Pa ako mi imamo državu u kojoj nismo u stanju, opozicija i većina se dogovoriti oko nekog datuma ili reći, ok, sad je taj datum, nek bude sad taj datum, ali ajmo se baviti sadržajem naše državnosti, onda, znate, onda to po meni odražava to da nismo još uvijek nakon 30 godina prava država. Dobro, kako vam izgleda da predsjednik ne priznaje 30. svibnja, iako je zakonski propisan? Pa gledajte, predsjednik ne bira taj, dakle parlament bira, dakle određuje taj datum, parlament ga je odredio. Mislim da je primjereno čestitati građanima Dan državnosti, kao što je i opravdano potpuno kritički reći da Plenković to nije trebao raditi kako je radio. Ta kritika stoji. Ali isto tako, s obzirom da je parlament odredio taj datum, smatramo da je primjereno da svi koji sudjelujemo u institucionalnoj politici, taj datum i građanima čestitamo na način koji je to odredio Hrvatski sabor u tom trenutku kada je HDZ imao većinu, pa je zapravo, kak da kažem, to je, mnoge stvari je odredio HDZ u ovoj zemlji, ja? I to je činjenica, odredio je iz krivih motiva, i to je činjenica. I ovo su bili krivi motivi, ja? Ali to ne znači da moramo građane stalno vraćati u situaciju tih nekih podjela između datuma, simbola i tako dalje. Dobro, Peža, ako bih kažu da možda bi taj datum došao na red da se mijenja, ako bi SDP bilo osvojiti vlast, biste li vi u tome podržali kao možda? Pa nismo nikad o tome razgovarali, tako da vam ne mogu sad na to odgovoriti. Ono što pri čemu mi stojimo je da je puno važnije baviti se ovime čime smo govorili. Sadržajem, šta državnost jest. I zašto još uvijek nemamo državu u smislu pravne države, u smislu pravne sigurnosti, u smislu kvalitete života. Ajmo se time baviti. A dobro, što se ne možemo nije podatno dogovoriti, malo da još teže. Pa ja mislim, ok, ne, nije, ajmo ovako, gledajte. Ima stvari u politici
koje su jednostavno prioriteti. A prioriteti su zato da bi građani stjecali povjerenje u institucije vlasti. Konstantnim prepiranjem oko simboličkih mjesta nećemo kao institucije, kao parlament, kao vlada, kao predsjednik, stječi povjerenje građana. A povjerenje građana u institucije je izrazito nisko. Zato ja stojim pri tome da ajmo se baviti onome što je zaista građanima u smislu državnosti važno. I kada steknemo njihovo povjerenje, onda se možemo i svi zajedno dogovoriti kako ćemo nešto urediti. Ali hajmo prvo vratiti to povjerenje.